Ovo sam ja. Supruga kaže da se trebam ošišati. Pored knjiga o povijesti ulazi se u sadašnjost kuhinje. Prvo što napravim nakon što ustanem je kava. Ovo je beletristika, literatura, lijepa književnost. U hodniku ispred sobe u kojoj spavam nalazi se stelaža s poezijom. A ovo je babulj. Ovo su Dinkove knjige, knjige moga sina. Ovdje su knjige iz filozofije, sociologije, psihologije, politologije i nekih drugih znanosti. Kroz vrata, pored povijesnih knjiga, ulazi se u garažu. Ovdje živi riba. Odlučili smo pričekati da krepa, pa da maknemo akvarij, ali ona nikako da krepa.